Pozdrav svima, moje ime je Filip Mrvelj. Nalazim se u jednom gradu na rijeci, u jednoj velikoj luci i uskoro se vidimo u drugome gradu na rijeci, u vašem gradu Vukovaru, gradu koji postaje jedna velika umjetnička luka. Ja sam 3D umjetnik, znate od prošle godine kako izgledaju 3D slike, ovaj put će ih biti puno više i jedva čekam da se vidimo ponovo i da zajedno sa svojim prijateljima dođem kod vas i da unesemo malo boja u luku, Vukovarsku luku umjetnosti.